Heroi 2007. Nema više uvertire nego operatorni Akineju i danas svi na polju. Za heroje nastupaju sa brojem 91 Josip Kadum, sa brojem 8 Toni Ruben, sa brojem 13 Tino Junaković, sa brojem 14 kapetan ekipe Filip Banac i sa brojem 99 Josip Zehonić na klubi Josip Rončević u ulozi službenog predstavnika kluba. Andrija Bogdanović i Pero Matenda donijeti su nam sljedeću retorku Uvijek Udošić sa brojem 25, sa brojem 3 Denis Kuzmanić, sa brojem 22 Jure Triković, sa brojem 47 Ali Marić